Općina Klis bila je domaćin 20. jubilarne sjednice Velikog plemičkog vijeća Hrvatskog plemičkog zbora. Sjednica je održana u subotu i okupila je 50 hrvatskih plemića. I budući da je ove godine obljetnica oslobođenja Klisa, Hrvatski plemički zbor odlučio održati svoju svečanu sjednicu u Klisu. Znači, mi smo udruga koja okuplja potomke hrvatskih plemičkih obitelji i svake godine na sjednici znači primamo nove članove. Ove godine znači odlučili smo se za Klis i danas će biti primljeno 6 novih članova. Klis je zapravo simbol otpora prema Turcima. Moja obitelj je vezana. Meni je posebno drago što je to godine na Klisu. Moj predak Nikola Cindro prije 420 godina poginuo je nedaleko odavde. Mi smo potomci hrvatskog plemstva. Tu titulu dobijemo po krvi. Ja ovdje kod sebe imam pločicu zlatnu na kojoj su urezane godine rođenja i preminuća mojih predaka. Isto tako imam i raspelo koje nosim, koje se sa koljena na koljeno prenosilo. Staro je nekoliko stotina godina i simbolizira vjernost moje familije Katoličkoj crkvi. Osim primanja novih članova te izvještaja različitih radnih tijela zbora, održano je predavanje o vezama plemičke obitelji Cindro i Klisa, te je odrađeno bila za Kliške tvrđave s nastupom Kliških uskoka. Organizaciju je pomogla Splitsko-dalmatinska županija. Županija podržava udruge, naročito one koje njeguju našu povijest i kulturu. Hrvatski plemički zbor je svakako jedna značajna udruga na razini Republike Hrvatske i nama je osobito drago što su za svoju sjednicu Velikog plemičkog vijeća odabrali upravo našu županiju i upravo Klis, jer je to koljevka hrvatske povijesti i državnosti. Hrvatski plemički zbor osnovan je 1995. godine i cilj mu je okupiti sve što je od hrvatskog plemstva ostalo, a poštuje tradiciju i voli svoju zemlju. Nas, općenito plemića i potomaka, ima u zboru negdje oko 300, a po procjeni nas je ostalo sve ukupno živih negdje oko 500 u Hrvatskoj. Osnovna ideja je bila okupiti potomke plemičkih hrvatskih obitelji. Tada je, kako su vremena bila, misao vodilja bila da se okupimo i da pokažemo zapadnoj Europi, kojoj smo uvijek pripadali, da pokažemo da Hrvatska ima i svoj kontinuitet, da to nije država od jučer, da ima svoje plemstvo. A i kroz taj plemički zbor, gdje su mnogi članovi obitelji diljem Europe, je zapravo smo pokušavali lobirati za Hrvatsku.